Europsko prvenstvo pod navodnicima u vašoj Njemačkoj, kakva su očekivanja vaša od hrvatske reprezentacije i ali ovo natanje s obzirom da se ovdje Pa ništa, prvo pozdravljam svi ovdje. Došao prvi put ovdje u Neuruppin, vrijeme je sigurno lošije nego u Hamburgu, ali Hrvatska došla u Njemačku, bolje reći, dosta Hrvata čekao Hrvatsku. Biće veselo, biće, daj Bože, i sretno i da napravimo dobar rezultat. I think Luka is, I always say, like wine, if it's older, he gets better. So, and he did a good season. He didn't play so a lot, but I think he showed his quality. I watched some games in Bernabeu, and he showed his quality in the Champions League a lot of times. And I can only say he won 6 times the Champions League, and I think this year in Germany he will be the leader of the team, and always in every tournament you need a little bit luck. So this is what I can say about this. Dalić je mnogo puta već naglasio kako na europskim prvenstvima nismo toliko uspješni kao na svjetskim prvenstvima. Pa evo vi kao strijelac onog pogotka u onoj utakmici protiv Turske s kojoj smo zamalo prošli tu prvu nokaut utakmicu. Koje je vaše mišljenje, zašto je Hrvatska manje uspješna na europskim prvenstvima? Ja mislim u zadnje vrijeme sigurno smo više dobrih rezultata napravili na svjetsko nego na evropsko, ali ovu godinu igramo u Njemačkoj, dosta Hrvata žive ovdje, bit će za nas kao da igramo kući. Nema veze je li igramo u Berlinu ili u Leipzigu ili Hamburgu, bit će sigurno više nego 50% Hrvata na stadionu. I onda mi moramo pokazati da smo pravi, da hoćemo u drugi krug i onda ćemo vidjeti šta će biti. Da nije bilo onog šenterka, vaš gol bi vjerojatno uz onaj Šukerov lob Majhelu bio najslavniji gol u povijesti Hrvatske na europskim prvenstvima, jer bi nam donio prolaz u polufinale. Jel se i danas znate nekad prisjeti toga i činjenice da vam je doista Šentirk najveći trenutak slave nogometne uzeo tim pogotkom i onim što je uslijedilo nakon toga? Pa ne znam, ja mislim, kad sam nekada pričao sa ljudima zašto mi nismo prošli, dosta ljudi su rekli zašto si zabio gol. Ja mislim da nije sreće bilo. Ono, kako je pogodio Šentirk onu loptu i odbilo guzicu i baš u rašlje pogodilo na penale. Nismo prava imali koji će zabiti gol. I to je tako. Zato smo možda i 2018. u Rusiji više sreće imali. Ali ja mislim, ako bi prošli Tursku, da bi sigurno došli do finale. Hrvatska ovdje može, najmo reći, vratiti te neke dugove s europskih prvenstava od ranije i otići daleko na ovom prvenstvu. I kako vam djeluje reprezentacija s obzirom na ovo što ste vidjeli prvenstveno u ovoj zadnjoj utakmici generalci protiv Portugala? Pa ja vjerujem da ovu godinu možemo nešto napraviti što nismo očekivali. Vidjeli smo sad protiv Portugala, iako nije Ronaldo igrao, da smo spremni, da smo ko ekipa spremni, nema veze ko igra i da su svi zdravi. To je najbitnije. I vidit ćemo ko će igrati protiv Španjolaca, ali opet uvijek kažem, u nogometu je ko ima bolji dan, to će dobiti utakmicu. A ja vjerujem u ekipu, možda ova godina je naša, možda ja malo sreće donesem, ko zna. I dosta smo sad osvojili ove brončane i srebrne, ko zna, možda će biti zlato ovu godinu.